Mi smo se rado odazvali pozivu organizatora, znači Šibensko-kninske županije i gradu Vodicama, pod kojim smo mi zapravo i okriljem. U 6:30, kao što već vidite, je počela radionica za djecu koju vodi gospođa Zdenka Birušić. I sutra od 9:30 počinje program u Memorijalnom centru, prezentacija Nepoznato o Faustu. I u 10:30 profesor dr. Velimir Srića će održati prezentaciju u Otoci u Dragovi Hrvatske. Vi imate oznaku Hrvatski otočni proizvod. Točno. Koliko vam je on pomogao, ta oznaka, koliko vam pomogao u vašem radu? Hrvatski otočni proizvod nam je puno pomogao u našem radu i pomogao nam je da ostrajemo na kvalitetu. Mi nemamo velike količine meda, ali zato imamo vrlo, vrlo kvalitetan med. I onda čim imate oznaku Hrvatskog otočnog proizvoda, vi ste dužni poštivati taj znak. Mi je drago da je konačno počeo i klaster i da nam je gospodin Burić omogućio onaj jest mali prostor, ali je jako dobar prostor i gospodin Burić ću još jedan put zahvaljam, on je bilo kod nas na živi i tako, ali naši proizvodi su tamo. Mislim, Ljuba u Brvi Zlarina, dolazimo s otoka Zlarina i proizvodači smo nakita od Morada. Znači, niste u postupku dobivanja markice Hrvatske otočni proizvod. Tako je. Mislim da će vam ta markica pomoći u vašem plasmanu vaših proizvoda. Pa ne vidim ništa loše u tome, dapače, može nas samo propagirati tako da će nam biti izložena roba i u Zagrebu, i u Šibeniku, i u Splitu, tako da bit će dobro. Koliko godina imate oznaku Hrvatski otočni proizvod? 2 godine, ovo nam je 2. godina. Koliko vam ta oznaka pomaže u plasmanu vaših proizvoda na tržištu? Ljudi koji prepoznaju vrijednost tih proizvoda koji su nositelji oznake Hrvatski otočni proizvod, to cijene i a oni ljudi koji nisu upoznati s time, nama ovakav jedan vid prodaje dobro dođe jer onda ljudima pojasnimo kakvi su to proizvodi, koja je njihova kvaliteta i onda imamo i kupca. Evo, mi smo iz ovog projekta od 2007. godine, ali ovaj događaj večeras je 3. po redu unutar županije Šibensko-kninske i dakako da namjeravamo, jer mi smo ove godine znatno sredstva uložili na promicanje Hrvatskog otočnog proizvoda. Kao što znate, otvorili smo butigu u Šibeniku i to je prva u Republici Hrvatskoj, gdje smo pokazali da želimo podupirati otočne proizvođače, odnosno da želimo želimo oteti zaborav one proizvode koji se ostvaruju na otocima, ne samo u Šibensko-kninskoj županiji, već u cijeloj Hrvatskoj. Je li u planu da se otvori još koji dućan na području županije? Pa za sada ćemo razvijati ovaj, ali ako bi se pokazalo to kao dobro, mi bi sasvim sigurno potaknuli da se to dogodi i u drugim mjestima. Da li je u planu da se Vodicama otvore dućan na Hrvatskog otočnog proizvoda? Pa vrlo rado bi, naime grad Vodice nema puno svojih poslovnih prostora za takvu jednu djelatnost, ali možemo reći da je zato u Memorijalnom centru Faustu Vrančiću izdvojen jedan prostor koji je po posebno povoljnim uvjetima dodijeljen za prodaju takvih proizvoda. Vrlo skoro planiramo takvu jednu trgovinu otvoriti i u samom naselju, baš u centru Vodice. Kako je biti Zlarinka u Prvić?